ovo nisu trenuci u kojima još uvijek, osim sućuti obiteljima i bliskim osobama šestero ubijenih, i to u domu za starije osobe, to je nažalost perverzni novitet, da je to kuća starih ljudi, nemoćnih ljudi. Dakle, ne bih ni u koga upirao prstom, jer treba vidjeti sve relevantne činjenice. Ali isto tako, u jednoj maloj sredini kao što je Daruvar, dakle grad od 10, 15, 20 tisuća ljudi, sve se zna, dakle svaki detalj se zna. I posao prevencije u provođenju i utjerivanju zakona, ako hoćete, je u rukama policije. I u ovakvim slučajevima čak teret dokaza leže na njima. Nije isto da se nešto dogodi u Zagrebu ili Splitu, ili se dogodi u malom, inače mirnom, slavonskom gradu, u jednoj zelenoj pitomoj dolini u kojoj je vjerojatno svaka vrsta krvnog delikta i agresije na ljudsko tijelo, integritet, šok, a ovo je neviđeno u Hrvatskoj. Dakle, čovjek je bio ilegalno naoružan i to je dosta ljudi tamo znalo, trebalo mu je uzeti oružje. Ovo pokazuje koliko je bitna ne samo regulacija, nego provedba zakona o kontroli naoružanja i koliko se naš prividni mir može poremetiti u treptaju oka. Srećom, mi smo kao Sjedinjene Države u kojima ludanje od 20 godina može legalno kupiti pušku od 1500 dolara i pucati na predsjedničku kandidatu.